izrazito je važno ulagati sredstva u različite mjere koje će učiniti kulturu dostupno širokom krugu građana, bilo bez obzira na mjesto u kojem se nalaze, bez obzira na sredinu u kojoj žive, bez obzira na geografiju i bilo koje druge vrste kapaciteta. Tako da ćemo uvoditi programe koji su usmjereni na dostupnost kulture poput ulaznica, vaučera, decentralizacije te integracije osoba s invaliditetom, osoba koji su migrantskog porijekla i na sudjelovanje u različitim oblicima dijaloga. Ali ono što recimo možete vidjeti na primjeru kulturne politike u gradu Zagrebu, evo sljedeći tjedan počinje sa izgradnjom Barumlin, osnovana je nova ustanova u Zagrebu koja se zove Novi prostori kulture. Dakle, mi imamo itekako namjeru krenuti se prema napuštenim industrijskim objektima i gospodarstvenim na području cijele Hrvatske. I ono što je nužno onda dati te prostore zapravo svrhe razvoja kulture i razvoja same zajednice onda kroz blizinu takvih prostora koji mogu omogućiti njima i okupljanje, a ne samo konzumaciju takozvanih kulturnih programa.